Narodna skupština Srpske o nacrtu zakona o imunitetu. SNSD u parlamentu BiH povukao inicijativu za smjenu Zukana Heleza. Političari iz Republike Srpske poručili Šmitu da nema pravo odlučivati šta će se slaviti u Srpskoj. Određen pritvor Debevecu i Mehmedagiću. Minka Kreho, novi vršilac dužnosti predsjednika suda BiH. Cijena prasića bit će i po 20 maraka po kilogramu, a neće ih ni biti, poručio ministar Minić. Dok se čeka gradski budžet, odbornici u Banja Luci se prepucavaju. Dobojski policajci spasili ženu koja je skočila u spreču. Vrijeme, sutra oblačno uz kišu i pljuskove.